Može jedna voda. Može, može. Može, može. Kako ne mogla, gleda. Evo, ima i tu. Ima i tu. Ja ću se uvijeti još. E, hvala puno. Jedno je otpad, jedna ambalaža. Ja sam da znam. Kad još ovdje veliki čar, evo se gdje se Thank you.
naš stano prijatelj Banuči, Ženko. I Stjepan. I'm on the card. Idemo još jedan počasni krug. Rekao da nema Bralića, stigo Bralić. Bralić Ante, Bralić Ivan. Dobrodošli, hvala svima koji ste došli, uveličali ovu smotru. A sad ćemo imati malu kratku pauzu, čekamo da nam dođu kudovi. Pjevačka skupina. Ruge,
Sve bolji i bolji. Sam se sebi divim. Thank you.
braća ne pali u Ajnzacu, ali rakije fali, to sam primijenio. Hvala na dolasku. Ne. Ulj, vesela sokadija, Gundinci. Dolazi u Danica Okučan. A obraza te rumene boje. Posljednje u današnjem mimohodu, Kud Džeram Viljevo. Dame i gospodo, himna Republike Hrvatske. Yeah.
zahvaljujemo se Matici umirovljenika Jakšić na izvedenoj himni Republike Hrvatske. Poštovani gosti i svi koji ste došli svojom nazočnošću uveličati ovu manifestaciju, pozdravljam vas u dragom nam Jakšiću na 21. smotri folklora pjesmom U jesen. Po redu ćemo pozdraviti naše goste. Tu je gospodin Ferdinand Troha, zamjenik županice. Dobrodošli. Gospodin Ivica Kovačević, načelnik općine Jakšić. Župnik naše župe, veličasni Ivan Rončević. Gospodin Boško Vraljović, ravnatelj osnovne škole Mladost Jakšić. Gospodin i naš domaćin Dario Pažin, predsjednik Hrvatskog kulturnog umjetničkog društva Slavonija Jakšić. Gospodin Pavel Treger, predsjednik Matice Slovačke Kukučin Kuntarić Jakšić. Gospodin Slavko Glavaš, predsjednik Matice umirovljenika Jakšić. Ispred turističke zajednice Zlatni Papuk, tu je gospodin direktor Tomislav Galić i zamjenica direktora Kristina Rupert. Dobrodošli. Sada ćemo prvo pozvati našeg domaćina da nam se obrati s nekoliko riječi. Dario Pažin, predsjednik Hrvatskog kulturnog umjetničkog društva Slavonija Jakšić. Drage Jakšićanke, dragi Jakšićani, dožupane, načelniče, župniče, predsjedniče vijeća Faljen Isus i Marija, dobro nam došli. Drago mi je da smo se okupili u ovakvom broju. Pozdravljam sve goste koji su došli, pa mogu reći diljem lijepe naše Hrvatske i zahvaljujem što ste odvojili vrijeme da dođete kod nas. Nadam se da ćete se svi dobro osjećati u ovoj maloj općini, ali stvarno vrijednoj općini. Zahvaljujem se i svojim članovima koji su stvarno velikim trudom da ova tri dana odradimo maksimalno. Hvala vam lijepo na posjetu i zabavljajte se večeras. Hvala lijepo. A sada pozivam načelnika općine Jakšić, gospodina Ivicu Kovačevića, također da nam se obrati. Dobar dan, drage Jakšićanke i Jakšićani, svi dragi gosti, sve drage uzvanike, pozdravljam redom i čašću kao što je i naš voditelj ih pozdravio i želim im ugodan boravak. A isto tako svima članovima gostiju KUD-ova, a je hvala Bogu i našem domaćem KUD-u Hrvatskom kulturnom umjetničkom društvu Slavonija na čelu sa Darijom Pažino, iskra hvala jer evo, mislim da dugogodišnji njihov trud je upravo pokazao da mi to znamo i vidjeti i cijeniti i hvala Bogu vi kao dragi koji ćete pratiti ovu današnju manifestaciju sigurno ćete biti ono lijepo i uživati u ovom lijepom ambijentu i cijelom našem društvu. Isto tako moram se zahvaliti svim ovima koji su ovih dana i juče i danas sudjelovali u organizaciji svega ovoga što je pripremljeno i pruženo vama. Isto tako našim OPG-ima, a naravno i ovim mladićima kraj veselog stroja želim da dobro paze i dobru vatru, da bude ugodan proizvod. Pa stoga, evo dragi prijatelji, uživajte u ljepoti našeg ambijenta, našeg Jakšića i dugo, dugo noć ostanite i poslije ove lijepe smotre. Mislim da vas naš dragi prijatelj Štef će lijepo zabaviti i dugo u noć pratiti da budete zajedno s nama. Hvala vam lijepa i uživajte. Hvala gospodu načelniku, a najstariji član KUD-a Slavonija, gospodin Maznik, uručit će, evo, općini Jakšić jednu zahvalnicu. Zahvalnicu za sve ono što nas općina prati u svim događanjima KUD-a, a pogotovo u ovoj manifestaciji.
Sada pozivam gospodina Ferdinanda Trohu, zamjenika županice Antonija Jozić, koja evo nažalost nije s nama, da nam se i on obrati i da otvori današnju smotru. Cijenjene dame i gospodo, Jakšićanke i Jakšićani, gospodine načelniče i svi gosti danas u Jakšiću, osobito mi je zadovoljstvo pozdraviti vas ispred županije Požeško-slavonske, prenijeti pozdrave gospođe Jozić i jasno čestitati organizatorima na još jednoj smotri folklora. Već 21 godinu pjesmom ulazimo u jesen, već 21 godinu imamo jednu lijepu tradiciju ovdje na ovom igralištu osnovne škole u Jakšiću, gdje se na ovoj pozornici prikazuje bogatstvo folklora, gdje se veselimo glazbi, gdje uživamo u lijepim nošnjama, gdje se veselimo uz vesele strojeve i delicije koje nam Jakšićani priređuju. Vjerujem da će tako biti i danas. Ja upravo sa tom željom otvaram ovu smotru folklora i uživajmo. Hvala lijepo. Hvala gospodinu Trohi, također zahvalnica Požeško-slavonskoj županiji za doprinos našemu kudu i ovoj smotri. Štaš kad se maznik voli slikat. Evo, pomalo postaje tradicija da pozdravimo goste i poželimo im dobrodošlicu lirskim pjesmama naših Jakšićana. Stoga poslušajmo i uživajmo u stihovima lirske pjesme Izađite danas na kapije, gospođe Mire Šulc, a kasnije ćemo čuti stihove gospodina Slavka Nalojza Marića, Bisernico moja. Izađite danas na kapije, nek danas sva čeljad izađe na kapije svoje, nekih tri dana ne zatvore, nek se vide ambari i štale, nek se čuju jakšićke tamburce stare, nek se vidi kak svekrva snaji slaže skute i kak majka kćeri pletence plete, kak mirišu kukuruzne bazlamače, nek se pisma po jakšićkom kraju čuje. Nek danas jakšićki svit otvori kapije, nek mlado i staro gleda tu lipotu, nek iznesu tople buhtle, vino i rakiju, za snaše i bečare što svoju didovinu čuvaju. O večeri zapuše lipi vitar sa papuka, zablistaju jakšićka bogata polja, a po njima pisma i bečarac odjekuje, zavrte se složno stara kola. Pa kad se Slavonci vrate iz tuđine i ugizdaju u ruvo iz bakina ormara, osedlaju konji iz didinih štala, zapivaće složno Slavonija cila. Izađite svitu na kapije svoje, sačuvajte običaje didovine svoje. Zahvaljujemo gospođi Miri Šulc, čijom smo se evo pjesmom uveli u današnji program. Naši domaćini uvijek prvi, zašto prvi? Zato što se preslače i idu dalje na svoje aktivnosti. Treba nahraniti sve ove goste koji su stigli, treba to pripremiti. Pa zato oni uvijek nastupaju prvi, da mogu dalje služiti polomice do pola noći. Hrvatsko kulturno društvo Slavonija Jakšić. Imam podosta teksta, budite strpljivi, oni su to zaslužili da se pročita sve gdje su bili i što su radili. HKUD Slavonija Jakšić kao društvo osnovano je 23. ožujka 1997. godine. Društvo ima za cilj očuvati sve stare običaje i napjeve, te prenositi svoju ljubav prema plesu i napjevu na mlade koji se formiraju. HKUD Slavonija Jakšić u svom dugogodišnjem neprekidnom radu prisutno je na skoro svim značajnijim svečanostima.
praznicima i prigodama općine Jakšić i Požeško-slavonske županije. Sudjelovalo je na mnogim smotrama, humanitarnim koncertima i susretima folklora diljem Hrvatske. Posebno su ponosni što su nastupili na đakovačkim vezovima, vinkovačkim jesenima, te nekoliko puta na susretima hrvatskih folklornih ansambala i izvornih skupina te izvan granica Hrvatske, na gostovanjima u Slovačkoj, Mađarskoj, Francuskoj, Srbiji, Bosni, Hercegovini itd. Društvo organizira ovu tradicionalnu smotru na kojoj se upravo nalazimo, pjesmom U jesen, a također i drugi dan bude mala dječja smotra, možemo reći. Društvo broji 50 članova i to u 4 grupe. Folklorna velika skupina, mala skupina, tamburaška sekcija i muška pjevačka skupina. Predsjednik UDA je već dobro znani gospodin Dario Pažin, koji nam se obratio malo prije. Voditelji skupina su gospođa Ana Mautner i gospodin Miroslav Kindler. Voditelj tamburaša je gospodin Marijan Grubišić. Predstavit će se danas pjesmama i plesovima Slavonije. Izvolite. Oh, so you
Muška pjevačka skupina Kuda Slavonija. Evo, 2019. godine su predstavljali našu županiju na smotri tih kudova. Dečki rade, pjevaju i nije istina da nema pjesme, ima pjesme. Ja mu tako
to cikče, to vrišti, to poskakuje, to žviždi. Pravo veselo, hvala našim domaćinima. Drugi po redu večera su KUD Šokadija Budrovci. Kulturno-umjetničko društvo Šokadija Budrovci postoji i djeluje neprekidno od 1983. godine i ove godine slavi, tko zna računat, 40. obljetnicu. Nastupalo je na svim važnim smotrama u Republici Hrvatskoj, a Budrovce, Đakovo, Đakovštinu, Slavoniju pa i Hrvatsku predstavilo je u Austriji, Njemačkoj, Mađarskoj, Vojvodini, Bosni i Hercegovini te Makedoniji. Domaćin je folklorne manifestacije u Budrovci na Nedelju Bilu i dječje smotre folklora Rubina Zlatne jeseni. A sudionik je i Đakovačkih bušara te sudjeluje na karnevalskim smotrama u raznim hrvatskim krajevima. U društvu djeluje dječja folklorna skupina, folklorna skupina odraslih, ženska i muška vokalna skupina te tamburaški sastav. Voditeljica dječje skupine je gospođa Gordana Zetović, a voditeljica svih skupina odraslih je gospođa Marija Ilakovac. Predsjednik društva je gospodin Josip Ručević. Predstavit će nam se spletom slavonskih pjesama i plesova. Dado moj, muška pjesma. Ajdna Livo, Dere, Povraćanac, Tape i za kraj Lagani Bečarac. Izvolite i dobrodošli. Na pravo.
Molimo predstavnika da primi mali znak pažnje, uspomenu. S ovom zadnjom kiticom su kupili publiku. Hvala, brate. Šokadija Budrovci, Đakovština. Hvala lijepa na dolasku. A mi ćemo na brzinu pročitati naše sponzore, jer bez njih ne bi bilo ovog što se odvija. Županija Požeško-Slavonska, općina Jakšić, osnovna škola Mladost Jakšić, turistička zajednica Zlatni Papuk, Elpos d.o.o. Plamen d.o.o., Foto Šunjo, restoran Honda, Matica umirovljenika Jakšić, Papuk Našice d.o.o., Solanum d.o.o., Kafe bar Ivana, Kafe bar Leo, Agencija Obst, Niskogradnja Jurčak, Poljana d.o.o., Inter d.o.o., obitelj Martina Raguža, obitelj Tomislava Sračića, obitelj Mije Blagovića, obitelj Funduk,
obitelj Franje Gerstmana, obitelj Pirović, gospodin Joško Benko. Dalje nam slijede naši vrijedni OPG i to su OPG Šulc, Mario Glavaš, Josip Bobok, Marko Jaroš, Slavko Jaroš, OPG Zdenko Kovačić, OPG Hajzler, Stjepan Štef Glavaš, OPG Nikica Marić, Bošković Ivan, Mario Kuba, Dolina Sunca, automehančarska radnja Željko Banaj, kovanje i obrada metala Baja, frizerski studio Loknica. Također veliko hvala svim onim obiteljima koje nismo pročitali, a koji su se uključili u organizaciju ove lijepe manifestacije. Hvala Osnovnoj školi Mladosti Jakšić, DVD-u Jakšić na osiguranju, svima onima koji su evo okitili svoje okućnice. Idemo dalje sa programom. Treći po redu večeras, kulturno-umjetničko društvo, seljačka sloga za Dubravlje. Ja se sjećam da su jedan put bili, uvijek imam problem s tim, Zabrudavlje, Zadubravlje, Zadubravlje. Kulturno-umjetničko društvo, seljačka sloga iz Zadubravlja, iz okolice Slavonskog Broda, osnovano je 1936. U svom dugogodišnjem postojanju nastojalo je sačuvati dobre i lijepe pjesme, igre, običaje, te prebogate nošnje, plodove naše kulture. Mnogobrojna kola i pjesme nastala su u ovom selu i prenose se s koljena na koljeno. Narodna je nošnja tradicija ovog sela koja se uklapa u sliku ovog kraja. Otkriva tragove povijesnih događaja, klimatskih uvjeta i bogatstvo zajednice. Društvo je nastupalo na mnogim smotrama i manifestacijama u Lijepoj našoj i šire. Izdavanje CD-a Faljila se faljesava 2008. godine najveći je doprinos očuvanju tradicijske kulture s obiljem sačuvane tradicijske glazbene građe koju su odavno otkrili naši istaknuti melografi i zapisivači pučke lirike, a izvode autentični pjevači i svirači koji u svoju pjesmu i svirku unose radosne emocije i neskrivene simpatije prema svom Zadubravlju i njegovoj tradicijskoj umjetnosti. Predsjednik HUD-a je gospodin Stjepan Vidaković, voditeljica je gospođa Josipa Vidaković, a voditelj tamburaša je gospodin Tomislav Vidaković. Svaka čast Vidakovići. Danas će nam se predstaviti spletom Brodskog Posavlja. U Ivana zelena livada, aj za milim žita, pa opet jedan Ivan, to je onaj Ivan Ivanić, i zatim Bečarac. Uvijek je lijepo završiti Bečarcem. Kud seljačka sloga, Zadubravlje, dobrodošli. Oh!
Zadubravlje. A mi ćemo se i zahvaliti našim medijima koji nas uvijek prate. To su RVA, Požega EU, Požeški HR, Laganini, Slavonski HR, Požeška kronika, Požeški vodič. Od nezavisnih tu su naš uvijek dragi gost Mirko Cembauer i naš domaćin Ivica Štefančić i lokalni najjači portal u regiji 257 portal
Hvala vam lijepa što nas pratite i što se uvijek odazovete. A sljedeći su nam po redu Matica Slovačka, Kukučin, Kuntarić, Jakšić. Matica Slovačka, Kukučin, Kuntarić i Jakšić već 16 godina okuplja potomke Slovaka i njihove prijatelje u Požeško-slavonskoj županiji. Što znači da ne moraš baš biti Slovak da bi plesao u Slovacima. Članovi Matice njeguju slovačku kulturu, jezik, pjesmu i ples. Od osnivanja Matica organizira folklornu zabavnu manifestaciju i slikarsku koloniju, vjerujem da svi znate za tu smotru Slovaci Slovacima, a posljednjih 10 godina ista se održava u amfiteatru Zelena laguna u Rajsavcu. E, ima amfiteatar ako niste znali. Matica nastupa na području naše i susjednih županija, te na državnim smotrama slovačke kulture u Hrvatskoj sa slovačkim narodnim pjesmama i plesovima. Imali su 4 nastupa u najgledanijoj hrvatskoj zabavnoj emisiji Lijepom našom u Požegi te u Pleternici. Poslije županijskog mozaika 2013. godine plasirali su se na državnu smotru folklora u Čakovcu, gdje su ostvarili vrlo zapažen rezultat, veseo i atraktivan nastup. Više su puta gostovali i imali brojne nastupe u Slovačkoj, u sredinama iz kojih su doselili njihovi preci. Tijekom svog dugogodišnjeg djelovanja, Matica je ostvarila kvalitetnu suradnju sa našim domaćinima danas, sa KUD-om Slavonija Jakšić, te i s ostalim kulturno-umjetničkim društvima Požeške kotline i šire. Kvalitetna suradnja ostvarana je sa župom u Jakšiću, općinom Jakšić, Požeško-slavonskom županijom, sa saborskim zastupnicima za češku i slovačku nacionalnu manjinu u Saboru Republike Hrvatske, kao i sa samom Slovačkom Republikom. Dosta godina održava se izborna nastava slovačkog jezika upravo u ovoj zgradi pored, u osnovnoj školi Mladost Jakšić, te u gimnaziji Požega. Predsjednik je Matice gospodin Pavel Treger, voditeljica skupine je gospođa Silvija Polić, a voditelj taburaškog sastava je gospodin Marijan Grubešić. Predstavit će se horekronskim plesom iz Slovačke. Izvolite. Thank you.
Hvala našim Slovacima. Mnoga ova lica smo već vidjeli danas, zato što velik broj članova KUD-a Slavonije isto tako pjeva i u Matici Slovačkoj, pa mogli bismo reći da su dva KUD-a, a jedna duša. Malo će me vesele šokice, malo ću moliti za strpljenje, vi ste žene strpljive, ja moram malo obići ove naše štandove i ovaj veseli stroj. Ovdje neumorna ekipa KUD-a Slavonija danima slaže kazanče, farbaju, pripremaju, cijepaju drva, suše drva, toče kom. Dečki, ja sam čuo od prošle godine kad ste pekli rakiju da je ostalo svega 5 litara. Mislim da je bilo i manje. I manje. Znači, teško je dokučilo. Sad ja znam onaj zakon 50 litara po obitelji, ali s obzirom da KUD Slavonija ima 50 članova, ja mislim da to je jedna veća obitelj, da bi taj zakon trebalo malo onda promijeniti, pa bar da vam dozvoli jedno 500 litara da se skuha. Pa da, tako je. Rakije od šljive, dođite, probajte, friška pečena. Evo, pozivaju dječki na rakiju, slobodno dođite, friškulja, slabo plaća, ali lijepo baca. Ima ovdje i malo nekakvih delicija, ima čvaraka, a tu su i naši stalni gosti,
OPG Ivan Bošković sa svojim medom, dođite, živite zdravo, probajte meda, uzmite si, kupite. I učenička zadruga koja svake godine, evo već sad tradicionalno izlaže svoje ukrase, predmete, mirisno bilje i tako dalje. Dođite, obiđite njihov štand i kad se umorite od razgledavanja, pojedete jednu slasnu jakšićku lepinju. Nadaleko poznate jakšićke lepinje liječe dušu i tijelo, znači pojedeš lepinju, ozdraviš. A ako tu niste ništa pronašli za sebe, onda odete do štanda Kuda i tamo se okrepite sa nekim hladnim pivom ili nekim djemištekom. Mi nastavljamo dalje sa programom, slobodno se okrijepite, malo se osnažite. A evo već su nam tu spremne naše drage šokice. Bilo je malo, ima tona, nema slike, ali evo me nazad. Ženska pjevačka skupina Vesele šokice iz Slavonskog Broda. Osnovani su prije 18 godina. Istinske čuvarice tradicije, to dokazuju svojim autorskim pjesmama koje su zabilježili na tri nosača zvuka. Jedinstvene i autentične Vesele šokice svoju široku slavonsku dušu dokazuju nastupima kako diljem Lijepe naše, tako i u inozemstvu. Predsjednica je ujedno i voditeljica skupine, gospođa Katica Švaganović. Danas će se predstaviti programom Lagani ženski bečarac. Šta znači lagani? Kao ne psuje se i to. A, pristojan, dobro. Tri jetrbe zbor zborile, te kratkim igrokazom Mata gleda Kaju ili Kaju. Jedva čekam. Izvolite i dobrodošli. Oh, yeah.
tad kazao, ako je školjan, side ne ženiju, da, ili je bolesna, ili je rđava kova moja druga. Vidi se iz priloženu. Ma ona svitu do podne mrzi sebe, a podne podne sebe i cijeli svit. Pa šta mi ti kažeš? Pa isto su stari rekli. Ne ženi debelu koja puno jede, raskućit će kuću. Jelde? Ne, ne, to je nekad bilo, sada ne, sada su sve nako malo muckaste. To je lipo, zato se svi tu za mnom svi okreću kad ja idem. Joj, suknja samo radi vako, livo, desno, krila se vide. Joj, a kucam lipa, jaka, rumena pa jabuka, ma jedan obraz lupiš, drugi puca od jedrine. Eto, takav vam treba biti vojka. Momci, razmislite. Ne mogu i zamisliti, a ne treba.
u kuću. Jedni stiču, drugi zidaju, a treći razifaju. To sam ja i tvoj sin. E, to sam ja. Ja sam pitao u toj kuće, a ti ne. Ostalo je su stanje, ne. On zove ne. Pa sada i evo de, ide se u stan, normalno, to je stilja opet evropski sistem, ulaga, stan, dostava, ručak, ja ne volim praviti, evo, jok. Ne, samo izlasi, večere, hotel, to je za mene život, i dostava, i to je za mene život. Mama, mama, ne znam se koja je gora, ili svekrva, ili ova, ili... Nek ste to učinili, svaka čast. A sad će vam naš maneken uručit mali znak pažnje da se sjećate ovih nastupa. Nek je i on nekog poljubio danas, ajde. Bilo vam je lijepo. Bravo, bravo. I nahvalili ste nas, svaka čast. A evo sad, pošto ja već, grlo mi se stvarno suši i već me napada koje je kakva bakterija, a svatovi idu, valj će biti nekakva buklija. Kum se pripremio, jel kuma isto tu? Hoće biti kuma izgori? Kuma izgori! Sljedeći po redu, šesti večeras, Kud Zora Piškorevci. Bogatstvo folklorne tradicije, pjesme, plesa i mnoštvo različitih nošnji pretočeno je u Kut Zora iz Piškorevaca, čija bogata povijest seže još u daleku 1927. godinu, kad društvo započnije s radom kao pjevačka skupina, a s vremenom su stvoreni uvjeti za rad plesne i tamburaške sekcije. Zora je jedno od najstarijih društava na području Đakovštine, a svojim radom i upornošću iz naraštaja u naraštaj prenose višestoljetnu kulturu, tradiciju i običaje svoga mjesta. Baš zbog upornosti u očuvanju kulturnog nasljeđa svojih djedova i pradjedova, društvo je prepoznatljivo po izvornosti svoga kraja, Đakovštine i toga dijela Slavonije. Društvo trenutno broji 50 članova podijeljenih u prvu plesnu sekciju, pjevačku sekciju te dječju sekciju i veliku pozornost pridaje najmlađim uzrastima koji će s vremenom svojim radom nastaviti tradiciju i opstojnost već postignutih tekovina društva. Društvo je domaćin smotre folklora za odrasle folklorne skupine pod nazivom Piškorevački sokaci i dječje smotre Sveta Lucija te gastromanifestacije Tačkijada koja se održava početkom rujna. Ne znam ima kakve veze sa tačkarlama, Tačkijada ili sa tačkama. Doći ćemo. Tačkima, dobro, tačkima, kaže. Predsjednik skupine gospodin Marko Tremboš, voditelj gospodin Mato Ručević, a voditelj tamburaša gospodin Ivan Pastor. Prikazat će nam svatovski običaj praćenja kuma. Izvolite i dobrodošli. Ovo je
Ćao, da rima, mladence, jedini.
ti prava alfa. Bravo, bravo, mi se ovo da mi ne zastarivaš. Bravo, bravo. Tri, više sam da divo nego ku. Pa kad si nakon. Eto, silaci, ajte vi nama jedno kovo. Thank you.
ispade kum. Hvala lijepa. Čaj moj, ti si baš prokuho. Pravi si, Čajo, pravi si. Hvala lijepa na dolasku. Sljedeći nam je Kud Vesela Šokadija Gundinci. Kud Vesela Šokadija Gundinci sastoji se od tri sekcije. Plesači, svirači i pjevačka sekcija, koja se sastoji od muške pjevačke skupine i ženske pjevačke skupine, što je ukupno oko 50 članova. Rad Kuda može se pratiti od početka prošlog stoljeća. Osnovna zadaća svih članova društva je da iz zaborava izvuku i sačuvaju pjesme, plesove i narodnu nošnju. Nastoje obnoviti već davno zaboravljene običaje. Posebna pozornost posvećuje se obnovi i uređenju narodne nošnje. Društvo, ali i pjevačke skupine, nastupili su diljem Hrvatske, u BiH, Vojvodini, desetak zemalja Europe, u SAD-u i Kanadi. 2015. godine muška i ženska pjevačka skupina izdala je svoj prvi nosar zvuka Mojim Gundincima, na što su jako ponosni, a također se ponose svojim spotom, prvencem za novu pjesmu Gundinci su selo moje, koju je za njih napisao i uglazbio Šima Jovanovac. Predsjednik i voditelj skupine gospodin Drago Knežević, voditelj tamburaša gospodin Alen Papratović, izvešće pjesme i kola gundinačkog kraja. Thank you.
Hvala Veseloj Šokadiji iz Gundinaca. A prije sljedećeg nastupa poslušajmo lirsku pjesmu našeg Jakšićanina, gospodina Alojza Marića Slavkana, posvećenu Bisernici. Naslov pjesme je Bisernico moja. Bisernico moja mila, lijepa, ponizna i draga. Znamo mi da si najsretnija i najveselija u slavonskim rukama. Kad se našim šorovima zvuci čuju jakšićkih tamburaša, pendžeri i šalufi otvaraju se od Jakšića, Eminovaca, Radnovca, Rajsavca, Ovčara, Vetova, Podgorja i Lukača. Svi poslovi staju, samo tvoje žice veseljem odzvanjaju. Marva u štalama glavu diže, žito bez vjetra leluja i pleše. Livade naše rosne i cvjetne Slavoniju kite. Suncokret ne okreće se suncu, već naše bisernice zvuku. Djeca na pokošenom strnu na bale sjela i uglas zapjevala: Slavonijo, ja sam tvoje dijete. Hvala našem Slavkanu. A mi idemo dalje. Kud, Tkanica, Okučani. Društvo je osnovano 2002. godine, njeguje tradiciju i kulturu ljudi koji su tu doselili poslije rata, kao i autohtonog stanovništva, a tu žive ljudi iz 136 župa bivše države. Predsjednica skupine je gospođa Zrinka Grgić, voditelj je koreograf Saša Šapić, a voditeljica tamburaša profesorica Brankica Korać. Predstavit će se programom Lijepa moja Slavonijo i Kad umrem pjevat će Slavonija, te spletom pjesama i plesova iz Slavonije. Dobrodošli Okučani.
hvala Okučani. A sada ćemo ponoviti malo naše sponzore i tako još neke servisne informacije. Javljaju, kaže, diglo se tijesto na štandu Kuda, pa lepinje su ponovno u ponudi i stigla je i nova doza kave. Prva doza je, kažu, bila velika pomama, pa je nestala kava. Evo, stigla je kava. Usput uzmete jednu štrucu i malo se zasladite. Pozdravit ćemo još jedan put i zahvaliti našim medijima. To su RVA, Požega EU, Požeški HR, Laganini, Slavonski HR, Požeška Kronika, Požeški Vodič, od nezavisnih Mirko Cem Bauer i Ivica Štefanek. Jasno da se vrlo brzo ažurira i Facebook stranica Kuda, pa ja vjerujem da će to gospodin Ivica Štefanek kroz 2-3 dana naštrajati jedno 500 fotografija. Fotografije su uistinu kvalitetne, pa sve što vam je promaknulo možete pogledati. Još je tu i domaći 257 portal. A od naših dragih sponzora tu su dakako Županija Požeško-Slavonska, općina Jakšić, Osnovna škola Mladost Jakšić, Turistička zajednica Zlatni Papuk, Elpos d.o.o., Plamen d.o.o., Foto Šunjo, Restoran Honda, Matica umirovljenika Jakšić, Papuk Našice, Solanum, Kafe bar Ivana, Kafe bar Leo, Agencija Obst, Niskogradnja Jurčak, Poljana d.o.o., Inter d.o.o., Obitelj Martina Raguža, Obitelj Tomislava Sračića, Mije Blagovića, Obitelj Funduk, Obitelj Franje Gersmana, Obitelj Pirović, gospodin Joško Benko. Tu su OPG-i kao OPG Šulc, Mario Glavaš, Josip Bobok, Marko Jaroš, Slavko Jaroš, Zdenko Kovačić, OPG Kajzler, Stjepan Štef Glavaš, OPG Nikica Marić, Bošković Ivan, OPG Mario Kuba, Dolina Sunca, Automehaničarska radnja Željko Banaj, Kovanje i obrada metala Baja, Frizerski studio Loknica. Nikako manje važni, zadnji naš kud večeras je kud Džeram Viljevo. Kud Džeram Viljevo osnovano je 2005. godine, kada je skupina mladih entuzijasta odlučila osnovati kulturno-umjetničko društvo, kako bi spasilo od zaborava običaje, pjesmi i plesove, te nošnje samog sela Viljeva. Tijekom prvih godina postojanja prikupljen je velik broj fotografija narodnih nošnja, sakupljen dio pjesama i plesova, koje su i objavljene u knjizi jednog od članova Blago Viljevačko, te su se izradile Viljevačke narodne nošnje. Može se reći da se radi o izrazito mladom društvu, jer članovi koji nose ovu udrugu većinom su mlađe osobe, kao što vidite. Društvo djeluje u dvije sekcije u kojima okuplja stotinjak članova. Sekcija narodnih igara, pjesama i plesova koju vodi gospodin Marin Bockovac. Tamburaška sekcija pod vodstvom gospodina Tihomira Dumančića. Tijekom svog postojanja sudjelovali su na mnogobrojnim gostovanjima diljem Hrvatske, od rodne Slavonije do Baranje, Zagorja pa preko Dalmatinske Zagore do Dalmacije, ali i u inozemstvu, tako u Češkoj, Mađarskoj, Makedoniji, Bosni i Hercegovini, Crnoj Gori. Predsjednica skupine je gospođa Leonarda Perasić. Predstavit će se spletom Slavonije. Inače, Viljevo se nalazi negdje u blizini Donjeg Miholjca, kako mi rekoše. Hvala, izvolite. Oh, yeah.
ću polu manje lonce. Ja še baba Dorata, na Doratu zvonce. Ne dajte mu u kuću polu manje lonce. Thank you.
Molimo predstavnika da primi mali znak pažnje. Hvala, vidimo. Evo, dragi prijatelji, stigli smo do pola ove smotre folklora. Sama smotra je završila ovim nastupom Kudova, a dalje nas očekuje još puno uzbuđenja. To ćemo malo kasnije. A sad pozivam predsjednika Kuda Darija Pažina da zatvori ovaj prvi dio smotre. Dario, izvoli. Hvala, Kruno. Ljudi, hvala vam od srca na svemu, na ovoj prekrasnoj večeri. Očekuje nas još ta večer. Očekuje nas jedan kvalitetan i jedan pravi spektakl, pravi koncert. Hvala svima vama, svim sponzorima, svima vama dobrim ljudima koji ste nam pomagali svo ovih mjesec dana gdje smo radili kroz selo. Stvari smo radili sami, ručni radovi, da ne nabrajam sad sve. Hvala svim članovima Hrvatskog kulturno-umjetničkog društva Slavonije. Ja sam nesretan. Popile i suze pije, što bih ja da vas mi nije, tamo raz ja sam nesretan. Sve mi dao za te godine, kad su njene se ljubile. Sve mi dao, ali nema gdje, braći, samo svirajte. Zaplakale stare tambure, pjesmu odjele, kroz sokake drago bliže, sad banka žena zbog nje stiže, kamo raš ja sam nesretan. Kroz sokake drago bliže, sad banka žena zbog nje stiže, kamo raš ja sam nesretan. Sve mi dao za te godine, kad si njene sve ljubile. Sve mi dao, ali nema nje, da braš mi samo svijaje. Sve mi dao za te godine, kad si njene sve ljubile. Sve mi dao, samo svirajte, tam raši, samo svirajte. Znam da nisam više mlad, al me to prigodaš ti. Biću sve što poželiš, dozvoli to da pomislim. Ne žalim dane, godine i vrijeme koje dijeli nas. Samo tebe volim ja, noćas budim kad ispas. Nema više ni malo pameti, sve
kaži, bit ću sve što poželiš. Sanjama si moja ti, nema više ni malo pameti. Dok me gledaš, sreću ti obećati. Samo kaži, bit ću sve što poželiš. Sanjam da si moja ti. Ne žalim dane, godine i vrijeme koje dijeli nas. Još se mogu odjeti, noćas budit meni spas. Nema više ni malo pameti. Dok te gledaš, sreću ti obećati. Samo kaži, bit ću sve što poželiš. Sanjam da si moja ti. Nema više ni malo pameti. Dok me ne daš, sve ću ti obećati. Samo kaži, bit ću sve što poželiš. Sanjam da si moja ti. Sanjam da si moja ti. Hvala. Što nas košta ako bešamo, jel? I kaže pjesma, bez obzira što nemam pameti i znam da nisam mlad, kaže pjesma s prošle godine, život je lijek. Poštivam ljude, sve bi im dao, a moje stvari imao pravo. Da neki nisu savjesni čiste, pričaju jedno, a drugo misle. Život je lijep i zato ga živim, sve tužne misli baci iz sebe. I ako misliš da drugo mi je bolje, i on to isto misli za tebe. Život je lijep i zato ga živim, sve tužne misli baci iz sebe. I ako misliš da drugo mi je bolje, i on to isto misli za tebe. Dobro, nije im pravo, srce i ljubav svima bi dao. Zlobni su za sebe, druge krive, kao da tuče živote žive. Život je lijep i zato ga živi, sve tuče misli baci iz sebe. I ako misliš da drugo je bolje, i on to isto misli za tebe. Život je lijep i zato ga živi, sve tuže misli baci iz sebe. I ako misliš da drugo je bolje, i on to isto misli za tebe. Iskreno uvijek, kroz život idi, neka te tvoja dobrota vodi. Život proživi, sebi uvodi, jednom na svijetu čovjek
se radi. Život je lijep i zato ga živim. Sve tužne misli baci iz sebe. I ako misliš drugom je bolje, i on to isto misli za tebe. Život je lijep i zato ga živim. Sve tužne misli baci iz sebe. I ako misliš drugom je bolje, i on to isto misli za tebe. I ako misliš drugom je bolje, i on to isto misli za tebe. Hvala, mi uvijek mislimo da kod susjeda trava zelenija, jel da? I dođu neke lijepe godine, ja se uistinu imam čega sjećati, puno se to... Se gozo.